Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sastanka sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Porfirijem u Patrijaršiji u Beogradu govorio o teškoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Mi radimo i razgovaramo sa međunarodnim predstavnicima Lajčakom, Eskobarom, napomenuo je predsjednik Vučić komentarišući tešku situaciju. Te histerične pretnje, Kurti će da vas napadne, curi vam vreme. Sram vas bilo, sve zajedno lažovi jedni. Nastavit ćemo da se borimo za mir. I noće sam dugo razgovarao sa Srbima na Kosovu i Metohiji, danas ću i kad god treba da odem u Rašku da razgovaram sa našim narodom. Šta hoćete sa tim uklanjanjem barikada, rekao je predsjednik. Njihov cilj je izbacivanje Srba iz Srbije sa teritorije Kosova i Metohije.